Nekada dok su ljudi na obali preživljavali zahvaljujući moru, ribama i svojim drvenim brodovima, svaka kap smole iz borova na Biokovu bila je zlata vrijedna. Ta smola je bila ključni prirodni materijal za popravke i zaštitu brodova. U proljeće i ljeto, kada smola najviše curi, ljudi su nožem ili malom sjekiricom pravili plitke rezove na deblu borova. Smola bi se polako slijevala, stvarajući guste kapljice na kori. Skupljali su je u glinene ili drvene posude, a dio bi se ostrugao kad se stvrdne. Onda bi se skupljena smola topila u kotlu na vatri, često miješajući je s pepelom, uljem ili mašću kako bi bila lakša za korištenje. Majstori Kalafati su koristili smolu da zatvore pukotine na drvenim brodovima. Utiskivali su konopljina vlakna u spojeve između dasaka i prekrivali sve vrućom smolom. Tako su brodovi postajali vodonepropusni. Dno broda se također premazivalo smolom kako bi ga zaštitili od morskih crva i algi. Bez te smole nije bilo sigurnog ribarenja, niti plovidbe prema otocima. Ova praksa u Brelima i cijelom Makarskom primorju trajala je od antičkih vremena pa sve do sredine 20. stoljeća. Nakon toga, s pojavom industrijskih materijala poput katrana, uljnih boja i kasnije plastike, sjeća borova radi smole potpuno je nestala.